Kada se priča o psorijazi vulgaris, najteži oblik u državi ovdje kod nas i u svijetu, ja radim melem najbolje od svih melema zato što automatski zaustavlja svrab i perutanje i naslage na koži. Lečila sam čovjek koji je bio 17 godina pod psorijazom na VMA i u Srbiji, ovdje živi u Lazarevcu. Ja sam mu skinula psorijazu vulgaris, znači cijelo, pričamo o cijelom telu, gdje su naslage olike došle, ne može da priđeš koži. Skinula sam mu to za nepunih godinu dana, nema ništa po telu. Kome god poslušao, on je imao efekta i uspeha. I bitno je da moj melem automatski odmah deluje. Moji su pacijenti zadovoljni.